Kuc, jel pratiš? Ne vrijedi ti ginuti za taj narod. Ne vrijedi ti ginuti za taj narod. Za 30 godina zaboravit će na tvoju žrtvu. Narod za koji gineš ubijat će vlastitu nerođenu djecu. I to legalno. Ko će moliti za tvoj duš? Mnogi će otpasti od vjere. Živjet će po mojim pravilima, misleći da žive po svojim. Daj život za mnoge koji će ti okrenuti leđa, koji će na kraju raditi moju rodbinu. Brate, ispalo ti oružje. Krunicu nosim ti ja, što mi je čuvala životu vremena. Dragi mladi, Sveti Ivan Bosko govorio je: krunica. Krunica je najjednostavnije, ali ujedno i najmoćnije oružje protiv zla. Molite krunicu, ljubite Isusa, njegove svećenike, njegovu crkvu i našu Hrvatsku. Neka vas na tom putu prati pobjednički zagovor Marije, pomoćnice kršćana.